jednom mjestu. Sve što je potrebno za proslavu, početka zajedničkog života i za najvažniji i najteži posao na svijetu, biti roditelj, moći će se vidjeti na Pampasu od petka do nedjelje. Modne kuće i krojački atelje i cvjećarnice, fotografski i snimateljski obrti, ugostitelji, vinari, turističke agencije, frizerski i kosmetički saloni, ali i brojne udruge i ustanove koje se bave djecom i mladima, njihovim slobodnim vremenom i razvijanjem talenata. Na sajmu će se predstaviti udruge koje su se kroz ovih nekoliko godina pokazale dovoljno kapacitirane, snažne i da svojim programima mogu popuniti ovaj program, ali i privući kako mlade, ali tako i volontere koji će sudjelovati u svim programima koji oni nude kroz edukaciju, zabavne kreativne radionice, umjetničke radionice i popunjavanje izvanškolskih sadržaja kako bi djecu okupili, odnosno mahnuli sa ulice. Baš je ta prevencija i razlog sudjelovanja Policijske uprave Osječko-baranjske koja će postaviti izložbu o sigurnosti i zaštiti djece na internetu, održati predavanje o zlouporabi opojnih sredstava, seksualnom iskorištavanju djece i mladih, vandalizmu i nasilju. Imaće i svoj štand na kojemu savjetujemo, dajemo informacije, ono što je bitno za njihovu sigurnost i život građana, a što u konačnosti je cilj same prevencije, poboljšati kvalitetu života na određenom području. Te će malo ozbiljnije teme biti popraćene kazališnim predstavama i plesnim programima, nastupima dječjih zborova i mađioničara, a bit će održane i brojne igraonice i radionice za djecu i roditelje. Inače, to će biti posljednja sajamska priredba u ovoj sajamskoj sezoni koja je ocjenjena vrlo uspješnom. S obzirom na to da organiziramo evo u ovakvim gospodarskim uvjetima u kojima svi živimo i radimo i svjesni smo toga, možemo biti zadovoljni, uspješno smo organizirali dakle sve zamišljene priredbe. Grad kroz subvenciju i pokriće ulaznica izdvaja za Osječki sajam 250.000 kuna te danje 40.000 kuna kako bi naš sajam imao i međunarodni prizvuk, odnosno kako bi na njemu nastupali i gradovi prijatelji. Sajam će biti svečano otvoren u petak u 11 sati. Ulaz i parkiranje se ni ovaj puta ne naplaćuju.